Nisam ni išao danas. Došao malo na kratko ovdje na beton i... Ti ideš tamo? Pa idem sad vremena malo. Jel ima leda? Juče nije bilo. Juče nije. Kako sad ti? 3.25. O, kurac. Ajde, gdje mi je tamo? Ajde. Ajde, kurac. Idemo, menjamo mjesto. Ovdje nije ništa bilo, idemo dalje.